Dragi naši slušalci, upravo slušate emisiju Svjetla bez svjetala u kojoj je naš gost, glavni gost i naš jedini sagovornik za ovaj puta gospodin Buljubašić koji radi u agenciji Rasvjeta. Dakle, čućemo veoma uzbudljiv razgovor na temu rasvjete studentskog ljeta i njegove pozornice u ovoj 2012. godini. Gospodine Buljubašiću, je li istina da ste vi osmislili i da ćete ove godine obaviti rasvjećivanje bine u studentskom ljetu 2012. godine? Jeste. A, gospodine Buljubašiću, da li je istina da za to nećete dobiti ništa osim baklavica? Jeste. A možete li nam reći je li istina da ste ove godine odlučili da vaša rasvjeta na pozornici studentskog ljeta bude bez svjetala? Jeste. A, gospodine Buljubašiću, znači bit će bez svjetala. Da li to znači da imate neki specijalni efekt, recimo, kao da će u sali sve biti prisutne mačke? Jeste. Znači, mačje oči sijaju i one će osvjetljavati binu. Jeste. A, gospodine Buljubašiću, da nije to malo morbidno, šta ako neko pašće uđe unutra u salu? Da li će onda nastati pometnja? Ili će to biti u stilu da je sve u redu, osim ako uđe onaj horoz iz pjesme Đorđita Balaševića, onaj skakač? Je li to tako? Jeste. O, eto, hvala vam na uzbudljivom i veoma prijatnom i dugotrajnom razgovoru koji, je li tako, je vodio sa vama naš voditelj. Jeste. Dragi naši slušalci, upravo ste prisustvovali veoma, veoma uzbudljivom i interesantnom razgovoru sa gospodinom Buljubašićem koji radi u agenciji Rasvjeta i koji u ovoj emisiji Rasvjeta bez svjetala je učestvovao sa svojim veoma razornim, veoma bistrim i veoma elegantnim odgovorima.